Osmi festival etno pjesme u Derventi okupio je 6 grupa iz Prnjavora, Banja Luke, Gradiške, Mrkonjić grada uz naravno učešće domaćina. Manifestacija se održava u povodu Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, te je shodno tome organizator Srpsko kulturno-umjetničko društvo Derventa pokrenulo događaj s ciljem očuvanja nacionalnog identiteta i prenošenja tradicionalnih vrijednosti na mlađe naraštaje. Učimo našu djecu tim kulturnim vrijednostima, recimo evo sutra će otići negdje na slavu pa će pjevati pjesme koje mi pjevamo, tako i vježbamo na našim probama. Posebno želim da naglasim, evo sad sam spominjala djecu iz Banja Luke, su nam došli iz osnovne škole Sveti Sava, učenici, znači starijeg uzrasta, koji će nastupati i pjevati. To je prvi put da imamo tako jednu mlađu grupu i to je za svaku pohvalu, evo i njihovoj nastavnici Jeleni Stanišić koja je dovela djecu, ima volju pa da dođe i da ih dovede da pjevaju. A volje za događajima ovog tipa ne nedostaje, ističe profesorica Jelena, jer iskonske vrijednosti baštine i u osnovnoj školi Sveti Sava iz Banja Luke, koji su se predstavili sa tradicionalnim programom autentične obrade na, kako kažu, sebi svojstven način. Čim osjetite jednu pjesmu, znači da vi pripadate toj naciji, zemlji. Tako večeras ovdje, kogod bude osjetio ove naše srpske tradicionalne pjesme, može slobodno da kaže da je Srbin i da pripada ovom rodu. Svojevrsnu smotru i ove godine podržala je Gradska uprava Dervente kao i Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske. Zadovoljstvo mi je što je Srpsko kulturno-umjetničko društvo Derventa posljednje 3 godine ovaj festival dalo mu poseban aspekat i posvetilo ga ovom značajnom datumu. Pored Banjalučkog nastupila je pjevačka grupa Srpsko prosvjetno kulturno društvo Prosvjeta iz Prnjavora, ženska pjevačka grupa Centralno kulturno-umjetničkog društva Lepa Radić Gradiška, kulturno-umjetničko društvo Petar I Karađorđević Mrkonjić grad i pjevačka grupa Naša budućnost Velika Ilova iz Prnjavora. Iako je planirano da učesnici pjevaju na trgu pravoslavlja u gradu na Ukrini, ovaj put kiša je malo poremetila raspored, pa su ljubitelji dobru a kapelu imali priliku čuti u Centru za kulturu Derventa.